U svim kriznim situacijama, poplave, potresi, potrage, spašavanje na tlu, vodi. Sve to obavljaju hrabri članovi Hrvatske gorske službe spašavanja. No uz sve ove ekstremne situacije uključivaju se i u brojne druge akcije, poput očuvanja okoliša, zaštite prirode i preventivno povećanje sigurnosti na brojnim našim lokalitetima. Tako se HGSS stanica Slavonski Brod uključila u projekt revitalizacije tri šetnice i staza u okolici bolnice Strmac u doslovno netaknutoj psunjskoj prirodi. I sam projekt je sačinjen od tri planinarske staze: Božikovac, Šibnjak i Gračanica, i tri šetnice, znači bolnica Strmac, Strmac bolnica, po drugoj strani ceste i jedan dio te šetnice koji se nalazi na račvištu potoka iznad same bolnice na Strmcu. Ovaj hvale vrijedan projekt pod nazivom Šumskim putevima Strmca ima za cilj revitalizaciju i uređenje navedenih planinarskih puteva te staza. Detalje su članovi HGSS-a predstavili na nedavno održanoj konferenciji za medije, a sredstva su u velikoj mjeri osigurana iz EU fondova. Projekt je prijavljen na program ruralnog razvoja 2014-2020. preko jednog natječaja Agencije za plaćanja u poljoprivredi i ruralnom razvoju. Znači, sama vrijednost projekta je negdje oko 500.000 kuna. Jedan dio troškova su neprihvatljivi troškovi koje koristimo iz vlastitih sredstava, negdje oko 30.000 kuna, a negdje oko 490.000 kuna su prihvatljivi troškovi koje dobivamo po 100% iznosu od tog fonda Agencije za razvoj ruralnom razvoju. Dijelom jedne od staza članovi HGSS-a proveli su i našu ekipu. I u ovo jesensko vrijeme priroda ostavlja bez daha. Vidi se i zašto je ovaj lokalitet prepoznat od strane brojnih planinara i avanturista. Mi evo sad te staze obnavljamo na korist svih naših gostiju, sugrađana i oni koji su voljni doći gore, evo, na Strmac. Gorskoj službi spašavanja je važno da šumske staze, planinarske staze, šetnice budu uređene, da budu dobro označene, da budu sigurne, jer naš posao, glavni posao, je sigurnost. Dio radova već se i provodi. U planu je postavljanje edukativnih ploča. Na dijelu šetnice nalaze se i drvene skulpture flore i faune, a koja krasi područje Psunja. Dio poslova izveden je i oko izvora pitke vode, a kojih je ukupno tri. Jedan i slučajno otkriven prilikom radova. Brojne prirodne čari kriju se na području Strmca. Bogatstvo vode, bogatstvo šume, negdje preko 30 vrsta drveća obitava u okolici samog Strmca ili na Psunju, a da ne govorimo o životinjskom, znači jelenska divljač, srneća divljač, sve to nam daje jednu prekrasan ugođaj svega 10 km od Nove Gradiške, od pruge, od autoceste i od toga svega skupa. Upravo ovaj turistički potencijal prepoznala je i Brodsko-posavska županija, a koja je financijskim sredstvima pomogla. Pomoć je pružila i općina Cernik. Bolnica Strmac i prekrasan okoliš koji ju okružuje potencijal je za razvoj i zdravstvenog turizma te rekreacije. Mi kao općina smo s tim prestanim zadovoljnim, pomogli smo koliko smo mogli, a što se tiče same revitalizacije Strmca i hotela, evo, nadamo se da bi to, evo, bilo uskoro, naravno, novcima Europske unije, s obzirom smo imala općina sa 6 milijuna kuna proračuna, nismo u mogućnosti da sami revitaliziramo projekt izletišta Strmac, koji je vrijedan nekih 50 milijuna kuna. Uz staze i planinarske puteve uredit će se i okolica. Obnovit će se i mostovi preko potoka, kao i potporni zid neposredno uz stari hotel. Uz prekrasan ugođaj koji se šetačima želi pružiti, važna stavka je i sigurnost.
Nadamo se da ćemo kroz uređenje ove tri planinarske staze i tri šetnice koje smatramo najfrekventnijim nekakvim šumskim izletištima na našem području, da ćemo na taj način pomoći i planinarima koji redovno održavaju te planinarske staze i dići na jedan malo veći nivo i gdje će one postati još sigurnije, gdje će biti još manje gubljenja i gdje će ljudi sigurnije i sa više motiva i volje, uostalom i više ljudi, otići u prirodu i na taj način provesti vikend, provesti popodne i svoje slobodno vrijeme. Plan završetka projekta je svibanj sljedeće godine, a kada će Psunj i Strmac zaživjeti u svom potpunom proljetnom ruhu.